Ovo je novi Samsung Galaxy A17. I zašto baš ovu seriju pametnog telefona svi kupuju? Iako tek predstavljen, riječ je o nasljedniku A16 serije koja je jedan od najprodavanijih mobilnih telefona na našem tržištu. Zbog čega je ovaj pametni telefon tako poseban i zašto možemo pretpostaviti da će se mnogi odlučiti za kupnju upravo ovog uređaja. Više u nastavku, ali prvo unboxing. Uređaj nas je dočekao u obično bijeloj kutiji, onako kako smo navikli na budžet uređaja. Dodataka nema previše, standardna papirologija, USB-C kabel i sam uređaj. Punjača nema. Na prvi dodir A17 djeluje tanko i lagano. Kućište je napravljeno od plastike s metalnim obrobom što mu daje težinu od oko 190 grama. Novost je da zaslon štiti Gorilla Glass Victus staklo koje je bilo prije rezervirano za skuplje uređaje, a sada se spustilo na budget serije. Tu je i IP54 zaštita od prskanja, sve rijetke značajke za ovaj cjenovni razred. Kada ga uključite, odmah vas dočeka 6,7 inčni Super AMOLED zaslon u Full HD rezoluciji. Uređaj ima 90 Hz osvježavanje, ali to morate uključiti u postavkama. Pretpostavljam da je ova funkcija namjerno isključena kako bi se trošilo manje baterije. Što se tiče unutrašnjosti uređaja, u srcu imamo Exynos 1330 procesor, koji je isti čip koji je pogonio i prošlogodišnju seriju. Definitivno neće obarati neke rekorde što se tiče brzine, ali za svakodnevnu uporabu to je sasvim dovoljno. Dolazi s 4 GB RAM i 128 GB interne memorije. Posebno je važno istaknuti da ovaj uređaj dolazi sa 6 godina softverske i sigurnosne podrške. Kamere se pored vizualnog redizajna na kućištu nisu previše promijenile. Imamo trostruki sustav od 5 megapikselne ultra široke kamere, 2 megapiksela makro kamerom, dok je glavna 50 megapikselna kamera dobila optičku stabilizaciju, čime će se značajno umanjiti treskanje i dobiti bolje noćne snimke. Kvaliteta fotografija i videa je iznad prosjeka kada gledamo cjenovni razred. Samsung je zadržao veliku 5000 mAh bateriju s 25 W brzim punjenjem. U praksi će bez problema imati autonomiju cijelog dana, dok se s umjerenim korištenjem to može i dodatno produžiti, a napunit će se od 0 do 100% za neki sat i pol vremena. Samsung Galaxy A17 možda se nije hardverski pretjerano promijenio naspram prošlogodišnjeg modela, ali još uvijek spaja najvažnije značajke u paket koji svaki prosječan korisnik voli. Renomirani brand koji nudi odličan zaslon, solidne kamere, moderan izgled, veliku bateriju i 6 godina softverskih nadogradnji. Sve po cijeni od 239 €. Zbog svega navedenog uopće nije čudno što se mnogi odlučuju za kupnju ove serije. Nudi upravo ono što prosječnom korisniku treba, bez suvišnih komplikacija. Upali i jednostavno radi.